Ono što je naročito u fokusu moje pažnje je, a u tom sklopu ću i postaviti jedno dopunsko pitanje, to je kako da stambenom politikom na selu oživimo crnogorsko selo. Evo, potpredsjednik Vlade Simović dosta radi na oživljavanju crnogorskog sela. Crna Gora ne može naprijed ako ne uspijemo da oživimo crnogorsko selo i tu stambenu politiku na selu oživimo na neki način. Ćemo tim mladim ljudima, mladim bračnim parovima omogućiti da renoviraju svoju djedovinu ili da izgrade nešto na selu. U tom smislu i moje dopunsko pitanje glasi: kako oživjeti favorizovanje stambene politike za mlade crnogorsko selo i nahije, one 4, Katunska, Lješanska, Crnička, Riječka, sela u plemenima Vasojevići, Bjelopavlići, Moračani, Kuči, Piperi, u primorskom dijelu Grbljani, Paštrovići, potom Banjani, Drobnjaci, Krivošijani, Šaranci i tako dalje. Sigurno je da ću propuštiti nekoga da nabrojim i propuštio sam, neće mi se naljutiti, odnosno od Rožaja do Herceg Novoga, od Plužina do Gusinja i Tuzi. Ponavljam, ako ne uspijemo da oživimo crnogorsko selo sa jednom razumnom stambenom politikom koja će ih i vratiti na selo, mislim da nam je sve ovo ostalo džabe i da smo džabe krečili. Zahvaljujem.